Prometni znakovi osnova su komunikacije u prometu. Samim time, prometne znakove svi sudionici, osobito vozači, moraju poznavati. Naravno, nije dobro samo poznavanje prometnih znakova. Bitno je prometne znakove poznavati, razumjeti i jasno postupati u skladu sa onime što nam prometni znakovi govore. Ovdje možemo reći prometni znakovi su vozačka abeceda. Prometne znakove određuje oblik, određuje boja i određuje ih i simbol. Prometne znakove, gdje ćemo ih naći i kako se postavljaju? Prometne znakove, ako postavljamo na prometnicu, na cestu sa dvosmjernim prometom, bit će postavljeni s desne strane u smjeru vožnje. Ako su prometni znakovi postavljeni na cesti sa jednosmjernim prometom, bit će postavljeni i sa desne i sa lijeve strane. Prometni znakovi imaju simbol samo sa prednje strane i simbol je takav da je jasan, da je čitljiv, da je nedvosmislen. Možemo ih postaviti na stup, možemo ih postaviti na tronožac ili možemo postaviti na portal koji se nalazi iznad prometnice. Poznavanje prometnih znakova nije dovoljno. Svaki sudionik u prometu, uz to što poznaje prometne znakove, mora poštivati onaj simbol, onaj znak, ono što mu prometni znak i govori.